Doktorica Sanda Franić je psihijatrica koja već niz godina radi u sveučilišnoj bolnici u Oslu. Bavi se poremećajima prehrane. Kako se oni liječe u Norveškoj, donosimo u Medicini bez granica. Ja sam cijeli svoj životni vijek provela u Vinogradskoj do 2005. dok nisam otišla u Norvešku. To se zove regrutacija, znači oni su me locirali i uhitili, da koristimo naš hrvatski jezik. I sad sam gore 10 godina, prve 2,5 godine sam bila 400 km iznad Polarnice i radila sam u jednoj općoj psihijatrijskoj bolnici, a zadnjih gotovo 7 godina radim na Oslo University Hospital sa poremećajima prehrane. Ja radim na najvećoj sveučilišnoj bolnici u Europi koja broji 20.000 zaposlenih, koja je nastala fuzioniranjem 4 sveučilišne bolnice u Oslu. Radim na odsjeku, regionalnom odsjeku za poremećaj prehrane. Odsjek znači da je odcijepljen od psihijatrijskog diviziona koji ima svu ponudu psihijatrijsku koja se može zamisliti. Mi imamo svoj sistem dežurstava i imamo 3 odjela. Jedan intenzivni, odjel za odrasle, odjel za djecu i omladinu, specijaliziranu polikliniku i research, istraživački centar. Broj kojim se operira je 90.000 oboljelih. Ja iz svoje prakse mogu to objasniti transkulturalno. Norvežani su, recimo tako, Slovenci na 23. potenciju. Oni su narod koji se strašno puno kreće. U njihovoj kulturi postoji izraz koristim svoje tijelo. Dakle, kod njih je zdravo jesti i trenirati jedna društvena histerija. U Norveškoj gotovo da nema uspješne žene koja nije tanka kao slamka i koja ne provodi barem 3 puta tjedno u trening studiju, a trkači su nešto što... Dakle, oni su kulturološki drugačiji, ali vjerojatno zbog toga što imaju puno veću ponudu liječenja, vjerojatno se zato više dijagnosticira, pa onda izgleda da imaju više oboljelih, što bi valjda neki zaključili da je to bolesnije društvo. Ja se s tim ne slažem. Mislim da je jednostavno da se prije zahvate u sistem liječenja nego kod nas. Kognitivni pristup se bazira, znači fokalni dio generalno na kognitivnoj terapiji, ali to je zapravo ovaj CBT-E je enhanced, što znači da je on po mjeri napravljen za poremećaj prehrane. On je jedan transdijagnostički model koji ne barata sa dijagnozama, jer mi smatramo da svaki poremećaj prehrane, kako anoreksija, tako bulimija, tako i nespecificirani poremećaj koji se ne mogu ni u jednu od ove 2 dijagnoze smjestiti, imaju takozvanu nuklearnu psihopatologiju, a to je over-evaluacija težine, figure i kontrole nad hranom.